da će ravnomjerno s nama sudjelovati u prikupljanju ovih potpisa. I dalje smo stava da Hrvatska nije spremna za ulazak u eurozonu, jer će doći do drastičnog pada životnog standarda naših sugrađana. Naime, u situaciji gdje dolazi zbog poremećaja tržišta, zbog korona pandemije, do naglog poskupljenja cijena, u situaciji gdje dolazi zbog poremećaja tržišta, naglog poskupljenja kruha, ne treba nam dodatno oslabiti status i financijsku moć naših građana uvođenjem eura. Bank je rekao da će doći vrlo vjerojatno do poskupljenja cijena svih gotovog proizvoda i moraju svi naši građani znati da će uvođenjem eura naš umirovljenik imati mirovinu od svega 300 eura, a da će vekna kruha koštati euro i pol, što znači da će 10% njegove mjesečne mirovine otići samo na Hrvatska i ovako. Eurozone, a pogotovo u vrijeme određenih kriza, bilo nacionalnih ovdje u Hrvatskoj, bilo globalnih na razini Europe i svijeta, da će se ta monetarna politika krojiti na temelju gospodarskih interesa Hrvatske, a ne na temelju gospodarskih interesa zemalja jezgre Europske unije, poput, na primjer, Njemačke, čije je usput rečeno jedan od ključnih migranta. Je li Hrvatska u pregovorima oko ulaska u eurozonu postavila iti jedan jedini uvjet koji se tiče monetarne politike eura i gospodarskih interesa i nacionalnih interesa Hrvatske? Nije niti jedan. Jedino ono za što smo se uspjeli pod navodnicima izboriti i što zapravo slikava sliku našeg monetarnog i nacionalnog suvereniteta jest to da ćemo na europskom sitnišu od, ne znam, 20 ili 50 centi imati sliku Nikole Tesla, za kojeg usput rečeno 95% građana Europe niti ne zna od kuda dolazi, niti će vjerojatno niti znati, zato što će se on nalaziti na svakoj 50. kovanici. Tako da, mislim da je vrlo štetno, pogotovo u odnosu na buduće generacije, odricati se tako lako od hrvatskog monetarnog suvereniteta i upravo zbog toga se generacija obnove priključuje ovoj inicijativi i stavljaju se na puno raspolaganje i u političkome i u tehničkome smislu kako bismo ovaj referendum dobro i pripremili, na kraju i uspješno i izveli kako bi hrvatska kuna ostala u... Potrudit ćemo se da se održi referendum, odnosno krećemo se prikupljanje potpisa za održavanje referenduma. I drago mi je da se u našoj inicijativi odazvala stranka Generacije obnove, stranka mladih, dakle stotine mladića i djevojaka, aktivno će sudjelovati u prikupljanju potpisa za ovaj naš referendum. Ovo nije prva potpora koju ćemo dobiti, evo ja najavljam da ćemo uskoro dobiti još potpora drugih političkih